Izložba Rirok papiri već neko vrijeme krasi zidove malog salona, a dobila je i svoj nastavak na panoima na Korzu. I dok su u malom salonu izloženi većinom omoti albuma, na Korzu se nalaze plakati od 30 godina papirnatog rock stvaralaštva Mladena Stipanovića. Nisam išao nekim redoslijedom baš po godinama, nego recimo išao sam po tim razdobljima, recimo kada je bila Hartera, znači te neke godine Hartere, pa onda godine točke, znači razdoblje Simona u točki, razdoblje Stera. Pa onda, šta ja znam, ima nekih, evo, Rilit od najnovijeg, znači isto pregled nekih plakata, znači iz tog razdoblja. Pa ne znam, ima znači Rirokovi, tako manje više sve pokriveno. Najviše mi je drago zbog Stipanovića, on je jedan od brojnih riječkih dizajnera koji su uvijek pomalo samozatajni. Dizajneri su nekako ljudi koji su odabrali se izražavati kroz vizualni medij, ne vole se gurat, nisu nametljivi, ljudi ni znaju ni tko su oni, ni kako izgledaju, čak ni recimo da je ovo sve rad jednog čovjeka i mislim da je to najveći plus ove izložbe. Veliku ulogu u nastanku izložbe imao je i Vlado Simčić Vava. Ovo je stvarno svojevrstan vremeplov svega onoga što smo radili tijekom 90-ih pogotovo kad su bile aktualne, ali i u ovom stoljeću ima tu i tamo nekakvih izboja ovih umjetničkih. Stipe je to najbolje znao objediniti i on je čovjek s kojim radim proteklih 15 godina. Izložbu na Korzu možete pogledati do 3. listopada.